Američka organizacija slobodne borbe UFC službeno je potvrdila da će se 13. lipnja u njemačkom Kelnu Mirko Filipović boriti s libanonskim Britancem Mustafom Alturkom. U sklopu prvog UFC-ovog spektakla u kontinentalnoj Europi Filipovićeva borba bit će jedna od glavnih borbi večeri. I nakon 13 godina profesionalne karijere u raznim borilačkim vještinama, Mirko Filipović nije izgubio strast i borbenost. Samo 10 dana prije novog teškog meča otvorio nam je vrata svog doma u zagrebačkim Gajnicama. Prilog koji slijedi pripremio je kolega Edin Mahmuljin, koji je, osim što je novinar, također i svjetski prvak u Nambudu. Iz razgovora dvojice zaljubljenika u borilačke vještine upoznat ćete Mirka Cro Copa kakvog do sad niste poznavali. Mnogi mu se dive, svi ga poštuju. Mirko živi skromno, u javnosti se rijetko pojavljuje. Vodi vojnički život, dani su mu isplanirani u minutu, a sve se vrti oko njegovog posla, a to je trening. Jer kako i sam kaže, u ringu nitko ne oprašta. Volim taj izazov, volim taj osjećaj adrenalinski ulaska u ring. To je nešto posebno. Malo ljudi je to i naravno i probalo da bi to uopće mogli suditi u tome. I to je meni prekrasno i obožavam taj sport. Imao je težak život, rođen je u Vinkovcima, a djetinstvo je proveo u selu Privlake. Zbog rata godinu dana živio je u Varaždinu, a nakon gimnazije, trbuhom za kruhom, otišao je u Zagreb gdje je upisao policijsku akademiju. Doslovce sam došao s jednom torbom, to je bilo sve što sam imao u Zagrebu, studentski dom, ne znajući gdje ću ni doći. Kod dva prijatelja sam spavao, na dva kreveta smo spojili pa smo tako spavali. Prvo vrijeme dok ja nisam se snašao pa sam kupio sobu za tu prvu sezonu u domu. Ja nisam imao pravo na studentski smještaj. Odmah je počeo trenirati borilačke vještine, no nije odustajao od daljnjeg školovanja. Nakon akademije upisao je fakultet kriminalističkih znanosti. Zbog velikog broja treninga fakultet je počeo trpjeti i morao se odlučiti škola ili profesionalni sport. Ja se točno sjećam tog trenutka. Jednostavno sam jedan dan pukao. Doslovce sam pukao u tramvaju i rekao sam ili sport ili fakultet. I se nisam mogao izdržati oba dva. Trebao se ustati pola šest da bi stigao na predavanje redovno na Policijsku akademiju. Jednostavno je bilo ili. Iscrplo me. Prvu godinu sam otušao i položio cijelu prvu godinu. I bio sam vrlo solidan student, ali jednostavno više nije moglo. Danas ne želi zbog te odluke. Ostvaruje veliku karijeru kao borac i omogućuje svoje obitelji lagodan život. Sa ženom i sinom živi povučeno u zagrebačkim Gajnicama. Sin mu je navršio 6 godina. Ne bi baš volio da mojim stopama ide. Mislim da to previše grubo i okrutno i da nema potrebe zapravo za tim. Ali ako bude imao neku posebnu želju, ja ću ga podržati u svemu, ne u tome. Ja bi najsretniji bio da se neke škole, neke fakulteta uhvati, da završi, da šta god. Ma šta god bude, imat ćemo podršku, ali ne bi baš volio da se bavi mojim sportom. U sina i majku najveća potpora u životu mu je supruga Klaudija. Uz njega je kod pobjeda i kod poraza. Čim Mirko sleti u Zagreb, ona ga čeka. On pak uvijek hvali njezino kuhanje. A svoji 100 kg dobio je, reći će u šali, izbjegavajući salate. Povrće ne jedem, to... Nažalost, moram naglasiti, to je izvrsna stvar u prehrani. Ja nikad to nisam mogao jesti. Jednostavno ne mogu to, ja to kad vidim padnem u nesvijest. Ne smije ni na stolu biti kad je ručak. Salate neke, to nisam u životu probao. Iako mu se zbog prirode posla automatski pripisuje nasilnički karakter, kaže kako neće zamahnuti prema nikome sve dok ne uđe u ring, a to se odnosi na suprugu. Šta bi zamahnjivo u šali, ako treba udariti, udarim, ali neću zamahnjivati. Šalim se, devojte, sad odmah, to je šala bila odmah, vidjela se po meni, nije nikad. Iako je bilo par situacija, ljudi misle da lažem, muljam, došla žena se poslala, ona nije imala šljivu ispod oka, ona je imala šunku, to je ovako bilo. Mi kažemo u ovom selu šunku ispod oka žena imala. Ja ostao, rekao, ko te je udario? I on se počeo smijati. Šta je smiješno? Ja sam neko, vidim da je od udarca, nema tu sad, nisam mogla udariti na vrata. Kako s malim spava, mali neće bez njega spava, i mali se po noći okrenuo i petom ju direktno u oko. Došla na posao, svi ovako gledaju, niko nije komentar dao. Mogu mi sad su ljudi pričali za mene, evo, pretuko ženu ovako, onako, žena ovako šunku. Onaka je došla, kako je to ružno izgledalo, to je bilo strašno. A da neće lako zamahnuti ni na provokacije pojedinih građana, pokazuje njegovo strpljenje u prometu. Mnogi u nervozi znaju prvo sjesti na trubu, a potom izaći i izderati se na vozača ispred njih. Neki od njih su tako na ulici naletjeli na krivu osobu. Ima par situacija zbog kojih žalim, ali malo sam bio možda grub, ali
sve to stvara afekta. Poslije mi bude žao i ispričan s čovjeku, ali ne da sam ga udario, nego onako porečkamo se, ja u pravu 100%, čovjek mi trubi, bez veze ide i još izlazi van iz auta i onda počnem se smijati ja i tako. Kao prvo ne provociram sukob, pa mislim da imam nekako dovoljan autoritet, samim tim što me ljudi prepoznaju, pa ne ulazim u fizički sukob s nikim. A treća, najvažnija stvar, ne pada mi na pamet tuče s nekim besplatno. Sve uspjehe pobjede nokaute pripisuje napornom radu. Puno toga morao se odreći kako bi postigao današnji status jednog od najopasnijih boraca svijeta. Trening, kaže, nikada u životu nije propustio. Trening ipak nisam, nikad. Pogotovo svaki Božić mene zakači treniranje, jer ja ne gledam po datumima. Mene zanima je li ponedjeljak ili utorak. Ako srijeda pauza, onda je pauza. To me ne znači, ako je nedjelja, nedjeljom je pauza. Sad, ako sad bilo koji praznik, svetak petak padne utorak, ponedjeljak, za mene to ne postoji. Pa sad je malo, bio isto radno, rođeno nemam, tate nema, tate na treningu. Mirko trenira otprilike 6 sati na dan, 4 dana u tjednu, ponedjeljkom i utorkom, te četvrtkom i petkom. Srijedom i nedjeljom odmara se, a subotom odradi jedan trening. Nije to lako, ljudi vide naravno samo jednu stranu te medalje. Mnogo puta su me novinari pitali koliko si zaradio, to im je prvo pad na pamet, pa špekulacije, pa ovako, niko ne pita. Koliko sam zaradio, kad bih rekao pošteno koliko sam zaradio, zaradio sam otprilike 130-140 šavova, zaradio sam 4 operacije i tako dalje, tako dalje. E to sam zaradio u životu. Zbog najteže ozljede do sada, početkom godine morao je na operaciju koljena. Nakon dvomjesečnog oporavka vratio se punom treningu i sada je opet u odličnoj formi. Osjećam se izvrsno, čak bih rekao da mi je dobro došla ova mala pauza. Da malo prispitam svoj život, gdje sam, nešto prije 2 godine, evo sad, sam zapao neku malu krizu psihičku zapravo nakon Grand Prix-a što sam osvojio i to je sad se razbuktalo opet u meni ta strast, ona nekadašnja i ne mogu dočekati zapravo taj trening, iako puno treniram zaista, ali svaki trening mi je veliko zadovoljstvo, predstavlja i baš se dobro osjećam, evo, baš se dobro osjećam i evo čekam sljedeću borbu. To je moj Miki, ima ga 11 godina, to je član moje obitelji. Spava sa mnom u krevetu i tako, jako sam vezan uz njega i jako mi puno znači, obožavam ga. Pekinezeri su tradicija u njegovoj obitelji posljednjih 30 godina. Miki je kupio u Osijeku, a od uvijek je htio i Rottweilera. Kada je sagradio kuću, to si je ostvario. Sada ih mora strogo držati odvojno. Već sam par puta morao intervenirati. Evo, prije par mjeseci sam ga jedva spasio. Već je bio ugrizo ga tu. U hodniku otvorila se vrata, gurnio šapom, Rottweiler je ušao unutra i ovaj njega napao, naravno, prvi. Ne mogu se smisliti, ozbiljno, napao ga stvarno, nema on to. Nema on taj osjećaj da on ima 6 kila, ovaj 60, valjda nema osjećaj taj. I jedva sam, to mi srce lupalo, bio sam gotov. Ne pamtim da sam se tako dugo uplašio kao taj puta. Zbog svojih pasa ustaje svaki dan u 6.30 kako bi ih prošetao. Voli igrati belu i biljar s prijateljima. Sve ga to opušta, a subotom redovito kosi travu. Volim to sa vrtlarenjem, to me opušta. To je meni subota i nedjelja. Subota uglavnom, nedjelju manje. Volim tu travu pokositi popodne, to je moje. Onda malo te ruže, oko ruža volim raditi i tako. Eto, to me opušta živce, smiruje me i to mi je super. Ping pong obožavam. Pingač mi je super i to je krasan sport za rekreaciju. Ako preznajem se sad dva vremena znamo odirati. Polovio sam barem 10 reketa. Jao, nemojte me to ni sjećati. Profulam zicer i onda, kako 10 reketa sam barem kupao, najmanje. Kako nešto polomiti rekete? Izgubim ključni poen. Kako neće. Kaže kako nije praznovjeran. Vjeruje da uz uvijek prisutan čimbenik sreće sam kroji svoju sudbinu. Zato toliko trenira, ali ima nekoliko svojih rituala od kojih ne odustaje. Pa neka znam, tako sam imao neke svoje, kad idem na meč pa obučem neka majicu naopako i tako. Uvijek pazim da sam uvijek u istim gaćama, u donjem vešu uvijek imam jedne gaće, već samo za meče koristim. Gumu za zube nisam htio promijeniti 10 godina, već se katastrofa menat se uhvati, nisam mogu staviti usta, ali eto, nemam što više opratniku, ali nisam, bilo me strah mijenjati u gumu i tako. Okušao se u glumi, krenuo je koracima svog idola iz djetinjstva, Jean-Claude Van Damme, kojeg je čak i ugostio u Zagrebu i vodio ga u rodne privlake. Pa je, mogu reći da me Spielberg je navaljivao bio par puta i tako, tu dolazio i kući i molio kumio, ja sam ga odbio nekoliko puta. Pa ovako ću reći, što se tiče glume, prije će kroz moje selo proći nagibni vlak, nego što se ja opet glume uhvatite, toliko samo. Pa nismo zafukali što sam glumac, nego zafukali smo što sam loše glumio.
Nisam za glumac, nije to za zafrkadze, glumac to je ozbiljna, ozbiljna profesija, ali nisam baš to briljirao i tak, bilo to sto nezgodnih spletova, okolnosti i tako. Nije taj film ispuno kako sam ja želio, očekivao i tako dalje, tako dalje. This guy can kick so high you don't even believe it. Heard him. Wow. Those kicks are just as dangerous as any in the sport. Mirko će na jesen navršiti 35 godina. Polako mu se nameće trenutak kraja karijere. Nažalost, kaže kako svaka borba može biti posljednja, jer se uvijek može dogoditi toliko teška ozljeda da se borac jednostavno ne može oporaviti. Evo danas me mama pitala, sine, do kad ćeš ti tako živjeti vojnički? Vojnički, sve u milimetar da mi je, sve u sekundu mora biti, ručak točno mora biti u toliko vremena, ustajanje svako jutro u toliko, trening, šetnja, psi, obveze i tako dalje. Najveći trening obavezno u 6 do 8:30. Pitaju se ljudi odakle mi više snage živaca. Ne znam, ja to jednostavno volim i našao sam se u tomu i znam da će dio mene umreti kad toga ne bude bile. Mene nakon svih ovih mojih iskustva, jedino strah opet pod nožić, to mene jedino strah u životu. Opet, rekao, ne daj Bože malera da se opet ozlijedim, to mi je muka. Ono. Ali još nekoliko godina, sasvim sigurno, mogu 3 godine da budem u vrhu, u maksimalnoj kondicijskoj spremi, da budem motiviran. Ja nekako sa sobom kad razgovaram sam, prilike 3 godine bi si dao. Ostvario je veliku karijeru, nije nastupao na europskim ni svjetskim prvenstvima, zatim ne želi, ali nemogućnost nastupa na olimpijskim igrama nikada neće preželiti. I želja mog oca pokojnog uvijek bila da nastupim na olimpijadi, ali evo, kako to nije moguće. Ja sam svjestan da to preokrutno, pregrub sport, prekrvav i da na određen način nije u nekom sukladnosti sa modernim olimpijskim duhom. I nakon svega što je prošao, i dalje se mora boriti za priznanje i u vlastitoj zemlji. Da će biti uspona i padova, mogao je očekivati, ali ne i da ga vlastita država neće smatrati sportašem. Ja sam bio blago rečeno šokiran kad mi je iz Ministarstva sporta stigao odgovor da ja prema njihovim kriterijama nisam sportaš. Ljudi su mi odbili izdati jedan papir, obični. Nakon svega što sam ja, nakon svog znoja i krvi, i nakon toliko puta što je naša himna svirala širom svijeta i što je to 100 milijuna ljudi pogledalo, mislim da sam svoju domovinu promovirao na najbolji mogući način. Prošli tjedan odlučio se za poduzetnički pothvat. U rodnom gradu Vinkovcima, zajedno s liječnikom Željkom Kapulicom, otvorio je polikliniku Nova i sam misliće da će i dalje ulagati u slične poslove, ali konstantno razmišlja o tome kako će trošiti sate kada ode u mirovinu. Nisam tip čovjeka koji ja ne volim s ljudima raditi puno. Nikad ne bi mogao imati neku tvrtku koja će raditi 50 ljudi, pa sad 50 ljudi, 50 ljudi, pa 100 problema, pa ovaj ne dođe, pa ovaj na bolovanje, pa ovaj ovdje nestalo, ovi se posvađali, pa izmiri, pa pa team building, pa ovo, pa nešto, daj, pa drži, pa joj. Eto, kad moram počeo misliti šta ću sad, joj, to je uf. Vjerujte mi, ništa lakše nije nego ustati se u 7 ujutro i trenirati do 11. To je najlakše. I onda od 6 do 8:30 navečer, ma to je najlakši dio. Ali prije toga Mirko još mora odraditi 10 borbi. Gotovo 2 godine nakon što je napustio UFC, vraća se danas najjačoj svjetskoj organizaciji slobodne borbe. Sljedeći protivnik bit će mu Britanac rodom iz Libanona, Mustafa Al-Turk. On je u UFC-u debitirao prije 5 mjeseci i to porazom od Chika Konga, istog onog koji je pobjedio Filipovića. Sudarit će se u Njemačkoj na prvom UFC-ovom turniru u kontinentalnoj Europi 13. lipnja. Stara